treći Maker Fair Zagreb okupio je 50 izlagača koji su brojnim posjetiteljima pokazali novitete u svijetu znanosti i tehnologije. Neke su stvari nastale iskopno, poput ovih robota koji sliče životinje. Na prvu se čini kao da imaju vlastitu svijest. The whole thing is that I'm hiding myself and I'm controlling them so they don't see me and they really start believe that these animals are actually living and doing something. And that's always a nice thing to see. Roboti, igre i drugi noviteti već po običaju najviše zanimaju djecu. Vidio sam ove robote koji mogu ići i hodati. I vidio sam ove avione koje se rade od papira i one interne gdje možeš imati naučale. Na Europskom trgu mogla se vidjeti i formula fakulteta strojarstva i brodogradnje, ali i konzola za vožnju Formule 1 na štandu talijanskih izlagača. Na volanu, ono, pravi je doživlje, osjeti kako je to voziti. Kod nekih šatora održavali su se i radionice na kojima su oni najmlađi zasukali rukama. Prvo ćemo se zalemiti ovaj nosič za bateriju, može? Osim sa suvenirom, kući su se vratili i sa novim znanjem. Radio sam neki strujni krug i gledao sam kako to leme. Na nekim radionicama vidjela su se i neka poznata lica. Djeca su baš željna, vidi se i pokusa i znanja i stvarno je bilo i hrpu zanimljivih i dobrih pitanja i smijeha i malo smo se i zalili s vodom i bojom, zaprljali, ali to je tako u znanosti, nekad se i zaprljaš. Kako kaže organizator, i poanta ovog festivala nije samo ljude upoznati s novitetima u svijetu znanosti i inovacije, već je važno da se otvori prostor i za one koji stvaraju u svoja četiri zida. Ovo je za one sve samozatajne ljude koji u svojim stanovima, podrumima, garažama rade nešto za svoju dušu. Svi oni građanima stoje na raspolaganju još sutra, a tko zna, možda će njihove kreacije potaknuti još nekoga da krene tim istim stopama.